Prepodobna carice moja, presveta nado moja, utočište sirotih, zaštitnice putnika, pomoćnica onima koji su u bijedi i zaštito onih koje zlostavljaju. Vidi moju nevolju, vidi moju muku. Sa svih strana sam opkoljen iskušenjem, a nema nikog da me brani. Ti mi sama pomogni jer sam nemoćan. Nahrani me kao stranca, uputi me kao zabludjelog, izliječi me i spasi kao beznadežnog. Nemam druge pomoći ni druge zaštite, ni utjehe osim tebe, o majko svih nevoljnih i opterećenih. Stoga pogledaj na mene grešnog i potištenog, zakrili me presvetim pokrovom svojim, da bih se izbavio od zala koja su me opkolila i ja ću uvijek slaviti preslavno ime Tvoje. Amin.